Dame gospodo, cijenjeni uzvanici, muške biračke skupine i kuda ovdje zakočeli. Iznimna mi je čast biti voditelj ovogodišnje večeri iz Smotre folklora. Evo ukratko da se vaš voditelj vama predstavi. Ja sam Josip Adanović, dolazim iz susjednoga sela iz Vrhovine. Prvi put imam iskustvo biti voditelj, pa ako se dogodi moja greška, nemojte zamjeriti. Pozdravljam još jednom sjeverske pjevačke skupine, kulturno-umjetničke društva, sve vas zaljubljenike u tamburašku, slavonsku glazbu i plesove, ali isto tako i naše cijenjene i drage uzvanike. Jednim velikim pljeskom pozdravimo i našu zamjenicu i predsjednicu turističke zajednice, gospođu Irenu Medalinić. Naravno i župnog upravitelja župe Svetoga Marka Evanđelista u Trnjanima, veličastan Luku Čelosića. Isto tako pozdravljamo i našeg dugogodišnjeg pratitelja i snimatelja koji iz godine u godinu snima ovogodišnje večeri u Čivnikova, te naš dragi gospodin Đuro Orefčani. Tako pozdravljamo sve ljude dobre volje koji su svojim trudom, radom i zalaganjem doprinjeli da ova večer i proslava Svetoga Ringa još uvijek traje i svojim trudom i zalaganjem su to i potrebili. Pa molim ja veliki pljesak za sve koji su organizirali sve za ovu večer. Dakle, zahvali svim mještanima koji se trude i po ovakvom vremenu i po kiši i po snijegu i hladnoći pripremiti nam pod šatorom sve slavonske delicije i naravno jedno fino kuhano vino. Pa molim ja pljesak i za njih. A sada na redu prije pozdrav programa, rijeke da nešto čujemo i od naših dragih uzvanika. Pa za početak molim našu dragu gospođu Irenu Medalinić da nam otvori ovu večer i obratimo se Stajić. Evo Goran, poziv vas zove, ja kažem ne moraš me ništa posebno zvati, meni je lijepo i uvijek se vrlo rado ovdje odazovem, pogotovo ovdje na ovakve običaje, tradicije i kulture što Klokočević sigurno ima i što Klokočević sigurno njeguje. Svi ovi prijašnjih godina, oni su se u tome već dobro izvještili, naučili su i shvatili da je ovo bitno i da se tradicija mora živjeti, mora voljeti i sve ono što su naši stari radili na neki način mora pokušati iskopati iz zaborava i prenijeti na buduće naraštaje. Ja se nadam da će večeras biti ovdje lijepo kako bude i svake godine, a evo tu su gosti koji će uveličati zajedno sa domaćinima ovu manifestaciju. Evo, čestitam, znači, ove godine na Vinkovu Klokočeviku, na odličnom gostoprimstvu koje Klokočevčani rade i uživajte večeras programu. Hvala. Naša je znamenica načelnika i direktorica turističke zajednice, a sada svi znamo da je Sveti Mihael zaštitnik vinograda, vina i slično. A možda u njegovom životu i nešto što njemu ne znamo, dakako reći će nam naš župnik, župni upravitelj župe Svetoga Marka u Trnjanima, koji možda potrebno velike pljeske. Pozdrav svima, nisam priredio baš životopis od Svetoga Marka da vam sad nešto novo otkrivam. Ono što je interesantno uočiti da je Sveti Vinko bio džakon, mučenik, da je mučen teškim mukama, a mi istodobno ga slavimo kao zaštitnika vinogradara, vina i na neki način radosno proslavljamo njegov dan. Oni koji rade s vinom znaju dobro da je to velika muka i da nije jednostavno dobiti taj tako jednostavan plug rada, a istodobno složen
trud u koji je satkano tu jednu čašu vina, kapljicu vina. Stoga povezujemo Svetoga Vinka sa mukotrpnim radom naših vinogradara i želimo o njegovom danu prepoznati da je puno toga u našem životu što nam Bog daje, na čemu možemo biti zahvalni, pa to je isto tako i vino koje razveseljuje, kako veli Sveto pismo, srce čovječe. Pa da ne duljimo, nego da prepustimo onima koji će isto tako nastojati svojim riječima, pjesmom i pjevanjem razveseliti naša srca. Evo s tim riječima bi ja i završio. Hvala i. Znamo pravilnika, ime svih nas primi zakonice na osudovanje. Još jednom zahvalimo se našem supniku, a sada su na redu glazbene točke, gdje će nam se na pozornice priključiti, a tko drugi, nego naši domaćini. Muška pivačka skupina Rođeni iz Kočevika, osnovani 2008. godine, gdje su sudjelovali na mnogobrojnim manifestacijama u Hrvatskoj i Pešire. Ono što mi naglašavaju je sudjelovanje tri puta u serijalu Lijepo naša. Voditeljica ove pivačke skupine je gospođa Maja Iljazović, a naši domaćini predstavit će vam se s pjesmama Popio sam vina, ali je fino to bajansko vino i zdravica. Pa rečenimo za početak planovima i pozdravimo drage domaćine. Amen.
zahvaljujemo se našim dragim domaćinima, nama naših Brđana iz Klatočevika, dolazi nam kulturno umjetničko društvo iz Slovija. Oni su osnovani još 1926. godine, odnosno opija kud nastoji od zaborava sačuvati svu baštinu svoga kraja. Broj je oko 40 aktivnih članova u formalnoj njegovačkoj njegovačkoj sekciji. Tijekom godine organiziraju brojne manifestacije od poklanih zabava, korizmenih pjevanja već i tradicionalnu manifestaciju Svila šuška šlegere se širi, a podvinje po rakiji i pekmezu miri. Odlaze u prosjeku na 30 gostovanja godišnje, odazivaju se na sve putne manifestacije unutar i van granice Hrvatske i Europe. Večeras predstavit će nam se s pjesmama Večer prije i pomalo karta, a od kola vidjet ćemo Ajza Mili, Kabanica, Mista i na kraju Večara. Pozdravimo velike pjesme.
ja tu uklonite što je uzlo boginje, izlazala je pravo na zero. Još samo da predstavim da zahvalim se u pomazu. E sad, dakle, gotovo već u ručkama, dolaze nam pravi večeraj oni koji vode rakiju. Dakle, radi se o ručkoj djevečkoj skupini, rakijaši iz Pocrkavlja, koje se mogu pomako dolaziti na pozornicu. Oni su osnovani 2005. godine u sklopu kulturno-umjetničkog društva Krešimir Ivić iz Pocrkavlja. Osnovani sa ciljem očuvanja tradicijske kulture samog sela Pocrkavlja i cijele Slavonije. Njeguju i izvode novokomponirane pjesme, te crkvene pjesme kroz godinu. Nastupali su na brojnim manifestacijama i spotkama folklora, diljem Lijepe naše i izvan njega. Večeras o njih ćemo čuti Pogledarac, Zeleni ste jagodo i Misećino sjajno. Voditelj Ruške pjevačke skupine je Josip Ališ. Pa, pozdravimo velikim gestom naše rakijaše. Yeah.
volimo da predstavimo prvi zakon. A sada, sada dolaze jedni pes naša, idu i jedan naš. Naime, dolazi nam kulturno umjetničko društvo Vesela Šokadija iz Lapovaca. Osnovani 2013. godine s ciljem očuvanja običaja plesova svoga sela. Broji oko 20 aktivnih članova i ponosni su na svoje smotre folklore koje imaju. To je Ljeto u Lapovcima i božićni koncert na Svetog Stjepana. Osim u našim područjima Slavonije nastupali su diljem Hrvatske i u inozemstvu. Večeras oni će nam se predstaviti s pjesmama Zelo lišće, Goru Kiti, Avnjama staze, Onašem štiviku i Kota Bavec. Voditeljica je Katarina Knov. Pa pozdravimo naše mlade snaše i naše daju veliku pjesmu. Moja, moja.
potrebi i samostalno kao muška biološka skupina nastupaju na mnogim biološkim svotama i manifestacijama kao što je i ovo vidio večeras u Klobočenku. Njeguju i izvode tradicionalne pjesme i nabio iz svoga sela Zadugrada i okolice Brodskog Posavlja. U svom dugogodišnjem radu bili su sudionici u snimanju CD-a Razigranog govora 2002. godine, te su uspješno snimili CD u sklopu kulturno-umjetničkog društva Seljačka Slavija iz Zadugrada 2008. godine pod nazivom Falila se Kranisa. Večeras, ovi naši mladi bečari, predstavite nam se s pjesmama Sve si misli, jedan bajra, kad bečare lupuju, procvjetala grada i odrobu. Voditelj pjevačke skupine je Dražen Vidaković. Pa molimo da ove naše mlade muške bili također na prvom pjesmu. Oh.
Tako Boži, vaše paja, ima Boži, il će oni kako treba, il će paja pravi treba, il će oni kako treba, il će paja pravi treba. Neki ljudi nište radu, bude velo veđeran, bude Sorry, Nesta.
s nekim malim iznenađenjem, da ne znam, nisam o čemu se radi, ali ajmo zajedno pogledati rezerve, pozdravim ih do Vitejskog rješenja.
osobno mi je potom ste stekli na dobojima, jer blago ovim družima koji imaju jako dobre snaže u cijelane kodnici, svaka vam čast. Evo ga, dragi moji, dragi moji gospodo, to ako se igriče na kraju ovo godišnje večeri. Meni osobno kao voditelju bila iznimna čast voditi ovo godišnje večeri iz Skopju Folklora. Ne znam kako vama, ajde nisam nigdje griješio, dobra? I evo za kraj ću iskoristiti priliku zahvaliti se svim gostima, poštovane zamjenice načelnika, poštovanu župniku, svim onom dobrim umjetničkim društvima, muškim biološkim skupinama, sponzorima, vinarima i da ne nabrajam, samo svaka vam čast je srca hvala što već godinu godinu dolazite u sve većem grupu. A znate i sami kako je svake godine, nemojte se razilaziti nakon ovog službenog dijela, jer krećemo na najgromoviji, najbolji show, gdje će nas naša grupa Sataraš i naravno naš majstor na našoj hrvoji Satara, kažem, tako da živcima voli samo skupu pjesmu svira. Glavno u ovom odraću i veselju, vidimo se sljedeće godine, do tada, lijepi vam pozdrav, živjeli! Thank you.